Jakov je imao sina Enoša. U odrasloj dobi Enoš jednoga dana otišao u lov. Razmišljao je o riječima oca svoga, što mu govoraše o životu vječnom i radosti svetaca. Ogladnje Enoš duhovno, te zavapi k Bogu. Žarko se molio cijeli dan, a kad pade noć još uvijek je glas svoj dizao u nebesa. Bog mu odgovori na njegove molitve, rekavši mu da su grijesi njegovi oprošteni zbog njegove vjere u Krista. Enoš je tada poželio da i drugi budu blagoslovljeni. Bog mu odgovori da će Nefici biti blagoslovljeni kada budu pravedni. Obećao je čuvati zapise Nefijaca kako bi oni jednoga dana mogli doći u ruke Lehijevih potomaka. Enoš je svoj narod podučavao o Bogu. Propovijedali su im i drugi proroci. No Nefici su se teško prisjećali Boga, te su stoga prolazili kroz ratove i razne nevolje. Proroci i takve teškoće usmjeravali su ih nazad ka Bogu.